prekrasno je u ovom divnom ugađaju, u ovoj prekrasnoj zgradi koja eto asocira i zapravo to je jedan moslovački, rekao bih, rekušnički trijem koja čini suglasje sa pejzažom ovog našeg predivnog Lonjskog polja. Pozdraviti vas u ime glavnog nositelja priredbe Budućnost na rubu Močvare, ogranka Matice Hrvatske u Kutini, a koja traje već 16. godinu, temeljena na jednoj sociološkoj studiji Instituta Ivo Pilar iz Zagreba, koja je nosila upravo ime Budućnost na rubu Močvare. Doktorica Maja Štambuk sa svojim suradnicama priredila je teme koje su trebale dati do znanja što sa čovjekom u Lonjskom polju. Eto, mi smo počeli u Strušcu, nastavili dalje, naravno, u Osekovu, Donjoj Gračenici, Potoku, Rekušnici, pa evo nas na godinu ćemo biti i u Radićevoj ulici i to po nekoliko puta. Osobno sam zahvalan svima koji su od prvog dana bili sudionici organizacije ove jedinstvene manifestacije koja se održava u Svjetski dan vlažnih staništa, a to je 2. veljače, kada je potpisana Ramsarska konvencija 1971. o očuvanju močvarnih ili vlažnih staništa. Mi ovdje u našem srednjem hrvatskom prostoru zato imamo osobitog razloga, jer smo zapravo u srcu hrvatskog močvarnog, pa rekao bi gotovo i evropskog carstva Lonjskog polja. Hvala mojim najbližim suradnicima, rekao bi posebno hvala predsjedniku povjereništva ogranka Matice Hrvatske, nekada se tako zvalo, u Popovači, doktoru Draženu Kovačeviću, koji je, eto, ja sam bio neki idejni začetnik, ali ovo što se dalje okolo događalo je zapravo njegova ideja da se iz Stručca preselimo i u druga mjesta. Evo, ta selitba dovela nas je u ovaj prostor za koji je prije 6 godina u Rekušnici potpisan i sporazum o njegovoj izgradnji, o čemu ćemo nešto čuti tijekom večerašnjeg programa u društvenom domu. Ali lijepo je biti, da tako kažem, u svojem objektu, ako si sam na neki način, pa makar i neizravno, sudjelovao da se nešto tako prekrasno za afirmaciju tvojeg kraja, pogotovo njegove pejzažne ljepote, dogodi i u tvom rodnom selu. Pozdravljam vas sve, posebno one koji će poručiti što nam poručuje Ramsarska konferencija, a to će biti predstavnici Ministarstva zaštite okoliša i energetike. Stoga pozdravljam poštovanu Marijanu Jurić u ime povjerenstva koje je ovdje. Zatim, naravno, pozdravljam našeg rekofi i domaćina, ali i zajedničkog organizatora, jer mi se tu ne dijelimo ko je glavni, ko je prvi, ko je drugi, gospodina Igora Stanivukovića, ravnatelja javne ustanove Park prirode Lonjsko polje. Pridružit će nam se i naravno naši čelnici iz grada, okolnih općina i županije. I pozdravljam sve drage sponzore koji će biti posebno naglašeni na središnjem dijelu prirode. Što nas je večeras ovdje okupilo u ovom trenutku? Evo, vidjeli smo već, rekao bi, sa ekrana. Doživjeli smo susret sa Lonjskim poljem uz udrugu vlasnika i ljubitelja konja Topot iz Radiće ulice u Kutini, koji njegoju, eto, ljubav prema konju, ali i znaju kako konja treba staviti i u službu prirode i u službu čovjeka. Vidjeli ste u filmskim zapisima za vrijeme okupljanja njihovu ulogu u terapijskom jahanju, vidjeli ste u onom rekreativnom, najvećim dijelom, naravno, Lonjskog polja, ali osjetili ste kako oni zaista jednim ponosnim korakom jašu i prema Mariji Bistrici, na hrvatskom nacionalnom svetištu i na poseban način afirmiraju tradiciju nekadašnjeg moslavačkog hodočašća u Mariju Bistricu.
A onda što ste vidjeli, a desilo se isto 2001. godine kad je potpis sporazuma o izgradnji ovoga objekta, Alonjski plamen ili plamen Alonjski, jednu sveukupnu vježbu koja je upravo u Vrbaku u Repušnici dala do znanja što vatrogasci u ovom našem kraju znače za očuvanje prirode. Radilo se naravno na naftno-nosnom području, o erupciji jedne bušotine i veći broj dobrovoljnih vatrogasnih društava, uključujući i profesionalne i zaštitare, napravili su zaista jedan prekrasan sadržaj koji je edukativan, a koji je zaista zanimljivo i sadržajan kao film. Učinili smo to stoga jer evo ove godine, stoga posebno pozdravljam i predstavnike našeg mjesnog vatrogasnog društva, naša Repušnica obilježava i 90. obljetnicu svog postojanja, a Repušnica je središte, rekao bih, upravo onih koji gaje budućnost za zaštitu Lonjskog polja, to su mladi vatrogasci koji su posebno uspješni na ovom našem području, a i u Repušnici je sjedište organiziranja gradskih manifestacija vatrogasne mladeži Kutine. I da sve bi bilo začinjeno na jedan lijep i oku ugodan način, za nekoliko minuta nakon literarnog sjela imat ćemo priliku vidjeti jednu po meni iznimno vrijednu izložbu naše Ane Masten, početnice, rekao bih, u izlaganju, ali Valentine, oprostite, Valentine Masten, ja sam se vratio u prošlost ovoga, zna se s kojim razlogom, pa ćemo eto imati prilike doživjeti kako mladi ljudi svojim aparatom u tišini priljubljuju oko uz njega i donose prekrasne panoramske i pojedinačne snimke onoga za što i vi trebate uzeti fotoaparat. I naravno, navečer doživjet ćemo posebno šarenilo naše narodne nošnje iz ovih dijelova od Repušnice, Križa, Lipovljana i Radićeva ulice. Da sve ne bi bilo bez onoga čime Lonjsko polje i ovo područje obiluje, a to je bez gastronomske draži, pridružit će nam se i naša udruga Repušnička Hanja, ne samo izložbom starolibovnih aparata i alata, nego i sa šaranom na procijep, tako da ćete uživati i vaše nepce u ugodi ovog današnjeg Repušničkog dana, za koji vam želim da ga zaista zadržite kao dan za cijelu godinu, jer tako se zvala jedna izložba Borisa Krstinića koju smo imali uz jednu budućnost na rubu močvare, dan kao godina. Pa neka vam zaista ovaj Repušnički dan bude kao godina. Dobrodošli. A sad, eto, s obzirom da sam ja svoju kvotu riječi iskoristio, jer to jedino i mogu, jer sa desnicom ne mogu lupiti po stolu, da sam sebi kažem da je dosta, ja ću sad biti vrlo kratak o onome gdje sam trebao možda biti i nešto duže. Evo, danas sam u prilici po treći puta reći da ogranak Matice Hrvatske iz Kutine predstavlja jednu iznimno vrijednu knjigu, jednu posebnu literarnu zbirku koja nosi naslov Mojom Moslavinom, a koju potpisuju naša Katarina Brkić, inače rođena Bolc u Repušnici, i naš Đuro Vidmarović, rođen u Piljenicama, ali eto, životom nekako vezan uz naš moslavački kraj. Tako da je Katarina na neki način, rekao bih, mikrokozmos ovog prostora, jer je izravno vezana za Lonjsko polje, za ovaj dio naše stare Lonje, za Punovicu, za kanal, za mnoge predjele ove naše prekrasne i u Moslavini najveće Repušnice kao sela. A Đuro Vidmarović je zapravo onaj koji je prošao Moslavinu od njezine istočne do zapadne granice. Ne samo pjesnički, nego i kao veleposlanik. I nije završio samo na rijeci Lonji ili na Trebežu,
koji ga uvijek prati, nego i na Volgi i na mnogim drugim poznatim svjetskim rijekama. Jer on je i svjetski putnik, ali uvijek kad dolazi u našu Moslavinu, on je naš Đuro, on je naš Đuro Vidmarović, veleposlanik ovoga kraja i svoje domovine. Pa eto, autore srdačno pozdravljam. Ovo nije prvo izdanje, ovo je drugo prošireno izdanje, tiskano prošle godine. Matica Hrvatska, koja ovaj godine obilježava u svoj središnji jubilej, dakle onaj kada je osnovana središnjica u Zagrebu, a to je bilo prije 175 godina, 10. veljače 1842. i u Kutini, čak prije 135 godina, osnovana je Matica Hrvatska. Imala je tu čast da je knjigu Mojom Moslavinom promovirala koje svoje prvo izdanje kada je započela obnovom svog rada, jer kao što znate, 71. je bio zabranjen, iako je utemeljena 1991. godine. Uvijek s nama, ne kao pritok, jer dolazi s one strane ovoga, gdje nam rijeka Česma ulazi ovoga, u našu prekrasnu Lonju, koju bi trebalo upoznati ne samo ovdje pri Ušću i tu gdje je nekako najaktivnija i gdje se najšire razvija. Jer zapravo Lonja je rijeka dugačka 132 km i 10. je po veličini u Hrvatskoj. Možda bi trebalo ponekad upoznati i njezin izvor, a jednako tako i njezino Ušće. Dakle, dolazi nam poznata književnica i promotorica danas ove knjige, vama svima dobro poznata, a nama svima vrlo draga i kao suradnica i kao prijateljica Pera, gospođa Božica Brkati. Ona je ovu knjigu nazvala Zavičajnicom. S obzirom da sam ja emotivan na svoj zavičaj i na vaš zavičaj, ja bih prestao, jer bi se možda i rasplako nad nekim svjetama vezanim uz Lonjsko polje, jer evo kad gledam, sada se ispričam, sad ću reći ispravno, prekrasnu Valentinu, onda se sjećam da sam prije 50 godina sa crno-bijelim fotoaparatom i ja snimao Lonjsko polje. Koja je to razlika? Naravno, ne može se ni pojmiti. Ali znate u čemu je bio izazov? Imao si samo 12 snimaka, mogao si staviti u fotoaparat i onda si čekao s prečeka 15 dana da ti izradi fotografiju i onda si pokušao vidjeti jel si se uopće prepoznao na toj fotografiji koju si snimio. A danas je to drugo. Danas snimite, vidite da ne valja, ponovite i napravite 1000 snimaka. Tako da sam ja jedno objavio na portalu Repušnica kada ljeto nastupa mjesto jeseni. Čini mi se da je čas dobra ovoga i neke i crno-bijele fotografije dakako mogu ući u arhivu sjećanja. Evo, ja sam se takvog jednog sjećanja sjetio i nikada neću zaboraviti ovaj prekrasan susret sa spomenutom autorom, kada sam vidio njezine radove i zaključio da i danas ima onih koji svojim fotoaparatom žele zabilježiti ono što polako nestaje, a bolje da iz Lonjskog polja ne nestane. Ali sada zastanimo, pa na Česmu, pa sa Česme idemo krenuti kao pjesma, što će slijediti jedna prekrasna riječ o zavičajnici, mojom Moslavinom, naše Božice. Hvala lijepo, dobar vam večer. Ja se veselim evo da se ponovno nalazimo zajedno. Ne znam jel će biti prekrasno, ali evo ja ću se maksimalno potruditi pa ću zamoliti autore isto da nešto pročitaju. Evo, Drago je rekao da sam govoreći, jer smo imali promocije i u Kutini i u Zagrebu Društvu književnika, ovu knjigu zapravo odredila kao zavičajnicu, a ovdje bih to proširila i kao svojevrsno zapravo umjetničko nadahnuće knjigu u kojoj je zavičaj upravo to. Ponovila bih svakako, to je važna stvar, da su između dva izdanja, između kojih je prošlo četvrt stoljeća, da izdavač je Ogranak Matice Hrvatske u Kutini, kao što znate, da je ta knjiga bitno proširena.
i da je zapravo, rekla bih, na neki način nadopisana i još produbljena. U svakom slučaju ja sam bila koncentrirana najprije na Moslaviju, znači na odnos tih dvoje naših pisaca prema zavičaju, zajedničkom nam, a počevši zapravo od onog, kao što je Drago rekao za česmu, stoponima koji se u knjizi pojavljaju, dakle Lonja, Sava, Ilova, Trebeš, Pakra, Čepolin, Lonjsko polje, Piljenice, Garić, Grad, dakle Đuro recimo ima u mojom Moslavinom minijature gdje je gotovo pobrojio sva veća mjesta, rekla bih u Moslavin nekih 20-ak. A isto je zanimljivo što će onima koji poznaju te ljude, dakle, da se pojavljuju neki zanimljivi ljudi, Moslavčani, recimo Katarina ima dosta ocu, Đuro ima u svome djedu, pa Katarina ima orguljaša Šandora, Đuro ima prijatelja Ivana, pa Katarina ima Đuru recimo. Dakle, ne samo dakle, da možemo govoriti o književnom dijelu, nego i na neki način dokumentarističkom u ovoj knjizi. Zanimljivo je da pisci imaju i taj nekakav odnos jedno prema drugome, pa Katarina ima u jednoj temi o Đuri, da citiram pjesmu, on mene ne vidi u kakva sam bila u prvom, nije raspoznavao ni u gomili ni izvan nje, kako i bi crna kuta i pletenice, zato nas danas stavljam u pjesmu jer se u njoj ostaje. Dakle, bitno je ono što se na neki način zapiše. A isto tako, recimo, Đuro ima u temi Repušnica, upravo ovoj cjelini koju sam spominjala, kaže ovako, Repušnica je staro brdo, vinogradi i lonjski horizonti, sjećanje na Katarinu K i zajedničke školske klupe i Katarinu B s kojom i danas dijelim književne i nacionalne ideale. Dakle, međusobna, dakle, prepoznavanja i obraćanja prijateljska, znači i književna. Knjiga Mojom Moslavinom je ponajprije jedna, rekla bih, mirnoća, nostalgija za djetinjstvom, za nečim što je prošlo. Ona je svojevrsni obiteljski album, arhiv, vremenska škrinja, dnevnik i isto tako je herbar. Dakle, ima Katarina pjesmu Hrastovi, a Đuro ima, na primjer, pjesmu Hrast. Žive biljke, što bi rekao Stanislav Šimić, najstalije na rodnoj grudi. Tako se upravo oni oslanjaju na tu botaniku, a ja bih posebno nju tražila i u njihovim dijelima, u njihovim radovima, ovima objavljenima u Mojom Moslavinom, upravo dakle, uz današnju budućnost na rubu močvare 16. kao što mi je Drago rekao. A apropo, samo da bih spomenula, Dragi je danas inače rođendan, on to skromno naravno neće reći, eto uzbud. Malo su velike godine. Mogu se samo sa novom djevicom pozdraviti. Dakle, što polja ima u knjizi Mojom Moslavinom? Ima, naglasak je svakako na krajoliku, to ću vam reći neke primjere, na zvukovima gdje se čuju ptice, psi, krave, konji, isto tako i mirisima, dakle od mirisa blaga, vlažne šume do metvice i toponimi o kojima smo nešto rekli. E sad, Katarina ima ovdje i pjesama i proze, gdje ona zapravo ima tog Lonjskog polja. Molila bih je da pročita najprije pjesmu koja se zove Ima livada na strani 17. Tako da, kao jedan primjer samo čujete. Jedna mirna, tiha pjesma. Više manje su sve takve. Ova je posebno. Jeste imali priliku čuvati krave, stajati im skroz blizu i slušati onaj šum koji jezik radi kad obuhvaća travu. Pa to je nešto u vezi s tim, nešto lijepo što je ostalo. I možda će neki od vas imati isto ta sjećanja, Drago je rekao da sam predstavnik mikrokozmosa. Vidim je ovdje nekoliko predstavnika našega mikrokozmosa i vidim da nas je sve manje. Ali neka, idu mladi. Dakle, ima livada. Lijepo je stajati u polju kada krave pasu blizu, sasvim blizu i slušati. Ima još livada, idite i slušajte ih.
Kad je nebo vedro i plavo, gore i okolo i duboko, čućete ih slabije. Idite i slušajte ih, kada kiši i kad nema neba, prignute glave uz njihove i njihova topla tijela, čućete ih dobro. I kažem vam da zaista još ima livada. A kad krave pasu blizu, osjećate mir. Jedna pjesma koja se zove Slika, pa kaže ovako: slučajno prođo kraj branih konjskih sati u pokretu i zavrta u meni djetinstvo. Ili jedna pjesma koja se zove Neki drugi put, kaže ovako: djetinstvo mi je ostalo u zlonju, ribe i rukavce u hladovini Jasenova na panju s bijelim gljivama. Isto tako ima pjesmi U zlonju: molim gledajte one visoke treperave jasenove, moje vitke šutljive jasenove u vlažnoj šumi, vlažnim sjenama, tanke jasenove itd. Ima također u pjesmi Čeprlin: što si ostao tako daleko za naše teške umorne tabane, da ti više nitko ne dolazi. Isto tako ima, molila bih isto Katarinu da to pročita, pjesmu Našla bih neko stado i vratila se. Ovo je ovako malo sentimentalno. Kad je sve to sa stadima prošlo, ostalo daleko, često sam se vraćala u mislima, u osjećajima. Znate, krasno je to, veliko stado čuvaš, nas je dvoje djece, recimo jedan odrasli koji se brine za sve, a mi trčkaramo i usmjeravamo stado. Trava je mekana, nije drač kao što je sada. I stada su tako draga, šarena, neke krave poznaješ, svaka zna u koje će dvorište skrenuti. Kad spaziš svoju, tamo unutra drago ti je. Dakle, kad bi se ovo moglo. Našla bih neko stado i vratila se. Kada bih znala da vrbe venu zbog mene izgubljene u prostranstvu pašnjaka i da trave očekuju moje stope još uvijek onako meko, našla bih neko stado i vratila se. Pa trskama pokazala da jedine vrijede izvorima i pastirima u žednim podnevima i nek samo rastu. Plakala bih suzama djetinjstva za mladim jatima riba nasukanim na obali pri naglim osekama, kad bi me suze očistile od svih kasnijih grijeha prema ribama, vrbama i trskama. Ogrezoh u pecanju i vrbovim cviralama, trske zaboravih i izvore, kako da me onda zovu i čekaju. Dakle, našla bih neko stado i vratila se, kad bi to bilo moguće. Ali ima dakle i pjesma koja se isto tako zove Vrba, Cesta vremena ili Siđi kišo. Ima također pjesma koja se zove, odnosno proza Moja Moslavina, koja postaje Sveslavina. Također postoji pjesma Ptice razgovaraju u krošnjama, u kojoj se čuju psi. Također ima i jedna proza Budućnost na rubu močvare, to ćete moći pročitati u knjizi. Ali isto tako ima i tekst Rijeka, šuma, nebo, posvećena pjesničkom susretu u Piljenicama, ali ima i pjesmu posvećenu Piljenicama. Ono što je također zanimljivo, Katarina prati njene na Lonjskom polju i dakle ovom dijelu Moslavine u teksta koji se zove Dušom godine po mjesecima. Svaki taj dio, svaka pjesma ima naslov jednog mjeseca. Nešto je drugačije u tekstovima koje je pisao Đuro Vidmarović. Ja bih ga odmah na početku zamolila da pronađe Rekvijem za Trebež na 57. stranici, da ga pročita. Hvala lijepa, smijem kazati par riječi. Evo, ja sam impresioniran što ponovo sam u ovom prekrasnom zdanju, koji tako lijepo se zove, da su vrata ulaza u Lonjsko polje. To Lonjsko polje je fenomen, ne samo u Hrvatskoj, nego u svjetskim razmjerima. I drago mi je što je ovdje predstavnik Ministarstva okoliša, zajedno sa Maticom Hrvatskom i sa Parkom prirode, da se tome dade ono pravo mjesto koje ima.
Lonjsko polje je dio civilizacije ovog kraja. Ono je odredilo ne samo civilizacijske smjerove, nego i kulturološki je odredilo ovaj narod. Mi smo živjeli stoljećima u ritmu sa Lonjskom poljem. Dakle, za nas riječ močvara nije bila aktualna, nešto je imala u sebi preteče, a Lonjsko polje je bio naš život. Ja sam odrastao na Trebežu, dakle, baš tamo u Lonjskom polju, gdje smo živjeli u ritmu sa vodom, sa njezinim padovima i usponima, sa svim prirodnim pogodama i nepogodama, ali sa prekrasnom biofilnošću koja je ugradila u nas i koja je ovdje ljude, kao i mene, zapravo ljudski oformila. Biofilnost, a si ljubav prema prirodi, je danas na cijeni. Taj ekološki moment za nas nije bila akademska diskusija, nego smo mi osjećali to kao vlastite samobitnosti. I taj Trebež kojeg danas nema zapravo je u mom sjećanju dio, dakle, moje samobitnosti. Cijeli ciklus je napisan da bi se upozorilo prije 30 godina na nasilje koje je učinjeno nad prirodom, nad Trebežom, kojeg su uništili, želi da stvore umjetni kanal kojim bi se šlepovima i Save dovozila sirovina za tvornicu Petrokemiju u Kutini ili u ničijoj glavi političara Cvetkovića, to je jako funkcioniralo, a onda se odustalo, ali prije toga su sagradili kanal, uništili cijeli ekosustav, onemogućili da se životinje kreću, uništili Trebež, a ribe koje su se šarani prirodnom rijeste kad idu u Lonjsko polje, ako se ne digne šlajs, udaraju taj šlajs, voda je puna krvi, ubijaju se. Dakle, jedno doista eklatantno nasilje nad prirodom je učinjeno. Dakle, i s tom ciljem sam opisao pjesmu koja nije tako pasatistička, nego je više dramatska. Nažalost, to što sam rekao na prezentaciji u Zagrebu, pjesnici misle da ih nitko sluša, nitko ih ne sluša i ništa se promijeniti neće, ništa se promijenilo zapravo nije. Tako je kako je bilo. Zato je naslov dramatičan rekvijem, oplakivanje Trebeža kojeg nema. Inače, zbirka je, to moram isto kazati, koliko je zanima, ona je pretvorena u pjesničko-grafičku mapu 1992. godine, čiji je autor akademski kipar Andrea Girardi, na kineskom papiru u bakropisu, pohranjena je kao nacionalna baština u trezoru Nacionalne sveučilišne knjižnice. I ako bude kada prilike, ja ću predložiti da se možda organizira jedno književno nagrađivanje i natjecanje, jer je autor još uvijek spreman ploču koja je sačuvana, dakle, koja se može upotrebiti ako postoji preša, odrekli bi se honorara da se time nagradi neko najbolje književno djelo, jer to ima, Lonjsko polje ima i svoju književnu dimenziju u povijesti hrvatske književnosti, ne samo civilizacijsku i kulturološku. Evo jedna pjesma, Rekvijem za Trebež. Moj djed Viktor znao je svako drvo u našoj šumi, svaki grm i svaku mladicu. Znao je svaku pticu, svako gnjezdo savijeno u visokoj krošnji hrasta, u dupi mrtvog graba i strmoj obali Trebeža. Poznavao je svaku zvijer, njezin trag, pojelište i počivalište. S ribama u tamnoj vodi rijeke djed je vodio duge razgovore. Dijelio je njihove brige, a povjeravao im svoje. Znao je djed i sve ljude iz 7 dalekih sela. Dolazili su uporno svake godine dočekivani jednakom dobrodošlicom. Zelenim proljetnim jutrima dovodili su stoku na ispašu, svinje u žirovinu i šuštave jeseni, sjekli su drva sapeta injem u bijelim zimskim noćima. Ljeti su stizali neznanci, radoznalci, skitnici i bjegunci. Navraćali su i tragači što crnim pogledima bude pospana jutra. Trebež je bio utočište i pribježište, dolina snova zelenih. Bija smo vječne ljudske paprati, nedostižna i trajna rijeka i njezine podatne obale. Kad je ugledao prvi pomor, a riječ je o tome da je tvornica Petrokemije ispustila nehatom ili namjerno otrove svoje na amonijak i sve je živo, cijela život u Trebežu je odjednom uginuo. Ribe su masovno uginule, plovile vodom.
je prizor iz horor filmova. Kad je ugledao prvi pomor, kopljeno od mrtvih ljusaka što su prekrale vodu Trebeža, djed je pao u žitko blato obale, bio je pijan tjednima, sve dok kolona bijelih leševa nije tiko iščezla, a miris njihova umiranja nije savladao dah mlade vrbe u prvom macanju. Kada je krenuo drugi pomor, djed je proklao tehniku, tvornicu i državu. Razbio je radio jedinu vezu sa svijetom. Zaklao je kokoši i legao u svoju staru postelju. Nije se više trijeznio. Treći pomor nije vidio. Odnijeli su ga tihog na samrti u grad trulim cestama. Za djedom su šumjeli javori, topole i hrastovi. Posljednji jastreb letio je visoko iznad djedova doma. U noći strašnog vihora munja je lizdula stari krov. I danas na staništu mojih predaka raste visoka kupina, a tamo gdje gazih bosim nogama vide se zmijski dragovi. Da ne biste pomislili, Đuro ima zapravo cijeli ciklus koji je posvećen Trebežu. Razgovarali smo danas o tome što uopće taj Trebež znači, dakle staroslavenska riječ od treba, koja je označavala mjesto gdje su se skupljali žreci, nešto mistično, nešto tajnovito. Dakle, neistraženo je dovoljno, ali od tu i Trebiža, Trebinje i još neke druge, dakle, toponimi oslanjaju se upravo na tu riječ i na to značenje. Međutim, kod Đure u tom cijelom ciklusu ima više pjesama, ima Okružen sjenama, dakle koje su, reklo bi se, posvećene istoj temi, ali su svaka je drugačijeg, rekla bih, ugođaja i dojma. Ima Memento za jednu rijeku, Hrvatski put, Trebež me prati, to je na 70. To bih također molila da pročitaš, Trebež i Sava, dakle više pjesama koje sa svih strana zapravo oslikavaju taj osjećaj prema nečemu što je izgubljeno. Evo, Trebež me prati. Trebež me prati kao sjena, kao sudbina. More mahovine i lišća me prate. Jastrebov krik me prati i razlivene vode me prate. Prate me bujice i virovi. Gledao sam mirno i ukročenu Nevu, sapetu Moskvu i dobročudni Dnjepar. Ruke sam umivao u zelenom Nilu. Plivao sam Dunavom i Savom. Bio sam kraj opjevane Vltave. Pratio sam užareni vidik nad Gvadalkivirom. Ljepotu svijeta vidjeh u vodama Alhambre. Slušao sam Rajnu, Senu i slapove Nijagare. Ali nigdje život i smrt, rađanje i umiranje nisu uništili moju dušu kao na Trebežu koji živi u meni i sada kada ga nema. Ostale svakako bih voljela spomenuti minijature nastale između 2002. i 2015. koje za razliku, dakle, od Katarini koje se odnose, dakle, vremenski kroz godinu, govori zemljopisno na neki način, ima ih 20, a mislim da ih je od toga otprilike trećina vezana uz Lonjsko polje. Ima tu, dakle, Potok, Voloder, Dubrovčak, Popovača, Gračenica, dakle ono gdje smo se inače, mjesta gdje smo se inače znali susretati. Međutim, ima i Repušnica. Hoćeš ti pročitati? Strana? Strana 119. Repušnica i Staro Brdo, vinogradi i poljski horizonti, sjećanje na Katarinu K. i zajedničke školske klupe i Katarinu B. s kojom dijelim i danas književne i nacionalne ideale. I Jožeka s golemom tugom i našeg druženja uzmiju rodnu Pakru. Dragec kao narodna pjesma vječit čamac na Lonjskom polju bez bijelog jedra. Dojam, dakle, ne odnosi se samo prema Katarini. Htjela bih svakako reći da je ova knjiga i zanimljiva kao svojevrsni rječnik. Među ostalim, Katarina ima jednu kajkavsku pjesmu,
Đuro ima ilovski poetika kaj Kavijana de Pagus Ilova, ali dakle, svaki piše na tom svojem idiomu kajkavskoga. Dakle, na taj način tekstom čuvaju dakle, nekakva sjećanja, slike, zvuk, mirice i sve to drugo. Što je sličnost ovo dvoje autora? Otprilike, recimo, rekla bih generacijski, dakle, rođeni su potkraj 40-ih, imaju dio zajedničke sudbine početkom 71-a, naravno, dakle, u književnosti, poeziji i prozi, dakle, i ovo što pišu o zavičaju, onome što je rječnički rečeno blisko običaju, postojbini, doma i domovini, navici i tome slično. Imaju i sličan odnos prema proticanju vremena. To kao što sam vam navela ove primjere. Najveće razlike ja sam zamijetila u poziciji dakle, pisca i čovjeka. Katarina piše na neki način, rekla bih, ženski i u poeziji i u prozi. A dakle, ona je tu živjela, ostala je živjeti i izbliza sve to gleda, dok Đuro dakle, ima na neki način u svojoj poeziji, koja tu prevladava, dakle, muški pristup kritički kao netko tko je otišao iz zavičaja pa gleda nekako iz daleka neprestano intelektualno uspoređuje i preispituje. Svakako bi još htjela reći da ova knjiga je bitan doprinos književnosti i kulturnom identitetu Moslavine. Mi se neprestano šalimo misijom za Moslavine, da će to postati ipak nešto ozbiljnije. Moslavina, kao što znate, formalno ne postoji, odnosno administrativne regije nema gotovo 100 godina, podijeljena je, utrojena što bi se reklo. Dakle, nemamo ne samo zajedničku niti snažnu, a pogotovo tu neku svoju zavičajnu književnost. Izuzetak je dakle moslavačka kajkavska lirika doktora Dražena Kovačevića. Dražene, hvala ti. Tu je također imala matica, naravno, svoje prste, jer je to izašlo 2009. Moj zavičaj, znate da je početak svakog obrazovanja i zapravo upoznavanja svijeta na neki način. Ono što danas globalno, dakle, kroz digitalno, zavičaj se očito gleda drugim očima, na neki način se gubi, ali ipak ostaje ishodište, ključ, oslonac, temeljac i upravo odatle, znači, ta zavičajnica kao svjedočba o zavičaju, poput recimo, da napravim takvu, možda malo nedolišnu, ali ne posve, usporedbu sa domovnicom. Krleža je rekao, ranjeni i gorkih usta mi priznajemo da je duboka mudrost u tome da je kljuse za svoj zavičajem plače. E sad mislim da ovdje nismo imali u svim tekstovima, što ćete svakako moći provjeriti, dakle, takav plač, ali to kako i zašto uopće voljeti zavičaj, Katarina Brkić i Đuro Vidmarović eto daju zanimljiv pjesnički odgovor na dva načina i to je upravo ovakav odgovor je jedan od načina, dakle, umjetnički književnici, ovaj drugi ćemo kasnije vidjeti, znači, kako to izgleda u fotografiji. Ja vam u svakom slučaju preporučujem, mislim da je ovo jedna od onih knjiga koje valja imati u knjižnici, u kućnoj knjižnici, pogotovo u svakoj moslovačkoj kućnoj knjižnici. Hvala vam lijepo i autorima još jedan to čestitam. Hvala. U svakom slučaju ja autorima želim budućnost u stvaranju zavičajnog sadržaja i pjesničkog i naravno druge vrste, ali mi smo spomenuli da kod Katarine Brkić postoji i jedan naslov koji govori budućnost na rubu močvare. Budućnost na rubu močvare ima i tu budućnost da nas poveže, a možda i demografski ojače. Možda se evo na budućnosti na rubu močvare nađu i neki mladi, pa ćemo imati i više svatova nego sprovoda. Ja bih to dakako želio, a željeli bi i mi svi u toj našoj demografskoj obnovi. A mora moja susjeda nešto reći, ona meni prekota znala isto govoriti. Pa ne, nisam slušao. Nije slušao. Htjela sam vam reći da je ovu našu knjigu oslikao kolega Mladen Mitar, povjesničar umjetnosti i slikar. Vi sad iz daleka ne možete vidjeti. Ova slika predstavlja Lonjsko polje. Vidjet ćete ju iz bliza. Mi smo mu zahvalni i sretni smo da je baš nekakav takav motiv imao baš naš prijatelj iz Kutinske matice i da se baš ta slika
našla na našim koricama. I još sam nešto htjela reći. Božica je spomenula pjesmu Rijeka, šuma, nebo i Piljenice. Piljenice su na Kajkavskom. Ali zamislite, te pjesme se odnose na Đurine rodne Piljenice, a napisane su za dane, za pjesničke susrete koje Đuro, koliko Đuro godina već? Pet godina organizira u svojim rodnim Piljenicama i dovodi nam pjesnike iz cijele Hrvatske, onda pomiješa i nas među njih, pa mi onda dobimo malo na važnosti, a jedan od njih je i pokojni Joja Ricov, neki dan ste mogli vidjeti na televiziji. Da Juče sa hranom. Evo, neka moja slava. Da, imali smo ga tako prilike upoznati i mnoge druge. Upoznali smo tako i Mariju Pevakić Mikuljan, koja je bila predsjednica Društva hrvatskih književnika. Ne, je čitala vašu poeziju. Na katoličkom radiju je čitala našu poeziju. Cijelu knjigu. Iz ove knjige, da, u nastavcima. Dakle, ima lijepih uspomena i lijepih sadržaja. Htjela sam vam reći o Čeprlinu. Ovdje je i predstavnik nekadašnje turističke zajednice. Danas mislim da šut piše Čeprlin. Nije, to je ljudi Čeprlin i gotovo, to je Repušnica, dole je Sinković i samo jedan Čeprlin. Čeprlin koji je bio naše odredište, a sjećam se da mi je tata kad smo bili s kravama rekao ovak sad, tu dođe stara Lonja, pa Sinkovićev breg, pa dođe ovaj kanal veliki, pa dva posavečka kanala i tu dalje ti je onda Trebež. Samo u taj Trebež dalje nismo išli jer nam krave tamo nisu išle, a ja sam se imalo bojala. A Đuro opisuje Trebež na ekspresionistički način kao opasnu rijeku. Ne više, ali sam vam sve ovo morala reći.